Zadnjeg dana srpnja, 31. Kao građanska inicijativa protiv sječe, odlučili smo pozvati medije baš ovdje u Balotinoj ulici u Puli, jer smo htjeli izdvojiti jedan veliki problem vezano za dojavu građana, a to su, vidite, ladonje nisu problem, nego investitor koji je po našim informacijama tražio dozvolu od grada da posječe ove 4 ladonje koje su starije od 100 godina sigurno. Za razliku od situacije u Mutilskoj sredinom travnja, kad smo isto tako izašli na ulicu, pa su nam iz grada rekli ljudi, zakasnili ste, oni su već dobili dozvole, pustite investitora da te dvije stare ladonje sruši. E, ovdje nije sve gotovo, niti su još dobili dozvole, zato smo pravovremeno reagirali kako bi javnost animirali i rekli mi građani koji tu živimo i koje na kraju krajeva gradonačelnik i predstavlja, u ovom slučaju Zoričić, ne želimo da se ta dozvola izda i ne želimo da se te ladonje posijeku. I tražimo gradonačelnika da, ako je od Ilije Lovrića dobio zahtjev da se to može posjeći i likvidirati, da kažemo ne i da se taj zahtjev ne implementira. Druga tema je bila vezano također za objavu ove gradske vlasti u Puli o Đardinima, gdje smo naprosto izdvojili, jer građani gledaju slike pa su uzbuđeni kako je to divno, kako je to krasno. Prvo, bez zelenog katastra i bez zaposlenog urbanog arboriste u gradu ne možeš ići u tako veliki i ozbiljan zahvat. A drugo, i sam je gradonačelnik u svojoj objavi u zadnjoj rečenici rekao da će radovi tek krenuti nakon sljedeće sezone, što znači nakon sljedećih lokalnih izbora, što znači možda i nikad. Zato što gdje je garancija da će on biti gradonačelnik nakon sljedećih izbora, odnosno vjerojatnost je da neće biti. Znači sve konstantno nekakvo laganje, nekakvi PR potezi i htjeli smo građanima dati do znanja da ih se laže, da ih se zafrkava, zamajava i da gledaju small print, odnosno zadnju rečenicu.